Vrijeme za dnevnik Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Zakon o radu u vrijeme krize velikog broja otkaza česta tema u Hrvatskoj. U Vinkovcima upriličena jednodnevna edukacija. Klupa prijateljstva, program aktivnosti u kojemu su učenici i nastavnici vukovarskih osnovnih škola, u kojima se uče i jezici nacionalnih manjina, proveli niz pojedinačnih i zajedničkih radionica. Kostimi cara Valentinijana i bana Josipa Šokčevića prezentirani u okviru projekta Vinkovačke turističke zajednice. Stotine tisuća nezaposlenih u Hrvatskoj bore se s problemima u kojima se nalaze zbog činjenice da nisu pronašli ili su ostali bez radnog mjesta. S druge strane, oni sretnici, a u današnje vrijeme gotovo da tako možemo nazvati svakoga tko ima posao, ne mogu biti posve zadovoljni samo zbog činjenice da nisu u evidenciji nezaposlenih. Zakon o radu stoga je česta tema mnogih razgovora. Nezavisni sindikat Demokratske zaštitne zajednice Posloprimaca Vinkovci i Društvo integralne zaštite organizirali su danas edukaciju o zakonu o radu gdje su sve zainteresirane strane mogle se upoznati s ovom problematikom, primjenom te sudskom praksom temeljenom na ovom zakonu. U trenutku izmjene temeljnog kolektivnog ugovora, ali i svakodnevnog otpuštanja radnika, Zakon o radu koji je stupio prvog dana 2010. godine, nažalost, je jedno od najčitanijih štiva u Hrvatskoj u posljednje vrijeme. Upravo kako bi se riješile određene nedoumice, održana je ova jednodnevna edukacija. Prvi rezultati su se vidjeli odavno, a sad se vide i određeni nedostaci u tom zakonu. U međuvremenu imamo nešto iz sudske prakse, jer je prošlo dovoljno vremena da su i sudovi počeli donositi odluke, a na temelju novih odredbi ovoga zakona o radu. Kako je u Hrvatskoj više od 340 tisuća nezaposlenih, primjena zakona o radu i razgovora o toj problematici postaje bespredmetna onima koji su tijekom ove krize ostali bez zaposlenja. Onda zapravo odredbe zakona o radu, i to dobar dio njih, gubi na svojoj mogućnosti da se primjeni u praksi, jer jednostavno ta činjenica toliko opterećuje odnose u društvu da relativizira puno toga. Tako, vodeći se logikom, bitno je pod svaku cijenu sačuvati radno mjesto, mnogi zaposleni u Hrvatskoj spremni su pod pritiskom poslodavca odreći se plaćenih sati rada tijekom nedjelje, blagdana i noćnog rada. Takav radnik mora štititi svoja prava, mora štititi svoje dostojanstvo, jer ako ne štitite svoja prava, onda se postavlja pitanje što je s vama kao osobom. I dok je stav poslodavaca da treba olakšati otpuštanje, sindikalni je da treba olakšati zapošljavanje, jer u trenutnim uvjetima otkaz za mnoge znači i činjenicu da se više nikada neće zaposliti, zaključuju u Hrvatskoj udruzi sindikata. Od stranačkih aktivnosti održana je redovita sjednica Gradskog odbora HDZ-a Vinkovci. Na dnevnom redu bile su aktivnosti Gradskog odbora HDZ-a Vinkovci planirane do konca ove godine. Predsjednik Gradskog odbora HDZ-a Luka Burilović između ostalog naglasio je da će se adventsko druženje s građanima održavati svake subote i na Badnjak u pješačkoj zoni od 10 do 12 sati, te je dogovoreno da će se obilježiti 13. obljetnica smrti prvog predsjednika HDZ-a i prvog predsjednika Republike Hrvatske doktora Franje Tuđmana, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća kod biste na trgu doktora Franje Tuđmana. Također, u ovom mjesecu je i obljetnica osnivanja HDZ-a za bivšu općinu Vinkovci. Obilježit će se 17. prosinca. Turistička priča grada Vinkovaca razvija se i u gradu i u turističkom uredu sve se više radi na promociji bogate povijesne baštine, a s istim ciljem u organizaciji turističke zajednice grada Vinkovaca u stalnom etnološkom postavu Gradskog muzeja Vinkovci svečano su prezentirani kostimi cara Valentinijana i bana Josipa Šokčevića. Radi se o projektu Vinkovačke turističke zajednice za koji su sredstva osigurana od Hrvatske turističke zajednice. Kostimi će se u budućnosti koristiti za različite programe i projekte. Već sljedeće godine u planu je organizirati Rimski festival kao i projekt kroz koji će se javnost upoznati sa znamenitim Vinkovčankama i Vinkovčanima. Prvi će zasigurno biti ban Josip Šokčević.
Muzej gradski već posjeduje kostime Rimljana. Tako da sa tim carom to je jedna dograđena priča, jedna zaokružena cjelina i možemo nastupiti kroz te festivale i ostale programe i projekte. Vrlo slična stvar i sa Banom Šokčevićem, dakle postoji Sokolska garda, pa onda u slučaju nekih budućih projekata možemo zajedno nastupati kroz različite manifestacije, neka događanja i slično. Kostime je kreirala Mirna Levaković-Lombarović, koja do ovog projekta nije imala većeg iskustva s povijesnim kostimima. Informacija o izgledu kostima iz 4. odnosno 19. stoljeća nije bilo dovoljno. Mi svi imamo onako viziju, onu filmsku, nažalost, pod utjecajem medija, a to u stvari nije onako identično kako bi trebalo biti, nego je onako dana ta nekakva umjetnička sloboda. Poslije u suradnji sa arheološkim odjelom našeg muzeja, također s nekim povjesničarima, dobili smo informacije koliko smo dobili, napravili smo kostime, zadovoljni smo za sada kako to sve izgleda. Predstavljeni kostimi još uvijek nisu u potpunosti završeni. Iako se radi o redizajniranim kostimima, prema riječima Mirne Levaković-Lombarović, neki detalji još uvijek su u izradi, jer radi se o ručnom radu za kojeg je potrebno uložiti puno truda i vremena. A u ono čime se bave puno truda i vremena ulažu i sudionici Teslinog dana. Organiziran je već treću godinu u osnovnoj školi Nikole Tesle u Mirkovcima, a održane su brojne radionice kao i izložba radova učenika. Ovaj projekt pokrenut je kako bi se učenici Mirkovačke osnovne škole upoznali s likom i djelom svjetskog izumitelja. Osnovna škola u vinkovačkom prigradskom naselju Mirkovci obilježila je Teslin dan. Tamošnja škola preimenovana je prije 6 godina i od tada nosi naziv po ovom istaknutom izumitelju. Upravo na dan smrti čovjeka koji je promijenio svijet, učenici u suradnji s profesorima obilježavaju ovaj dan na poseban način. U spomen na Teslu, na tog velikog genija, mi svake godine obilježavamo Teslin dan. Ove godine smo to obogatili sa udrugom inovatora Tesla iz Iloka i zajednicom tehničke kulture Županije Vukovarsko-srijemske sa dodatnim izložbama. Ovakav dan ujedno je prigoda i za upoznavanje lika i djela Nikole Tesle, što su zorno prikazali u prezentacijama i crtežima koji ovih dana krase osnovnu školu, no ponajviše je važno zapamtiti sljedeće. Ono što je on napravio, pokrenulo svijet, preporodilo tehniku, tehnologiju i tako dalje. Mi smo oni koji kod naše mladeži, dakle, od najranije dobi pa do najstarijih, evo kao što smo mi ovdje, njegujemo ono što je Nikola Tesla i njemu slični zasadili ovom čovječanstvu. A Teslina ostavština je neprocjenjiva i na temelju nje nove mlade nade stvaraju i donose svijetu zanimljive izume. Evo ovdje smo došli prezentirati neke od maturalnih radova, znači digitalni show sa 8 kanala, imamo LED rasvjetu i imamo još rasvjetu sa diodama koja mijenja boje. Odlično. Kako ste došli na ideju, odnosno koliko vam je važno bavljenje evo inovatorstvom i evo ovakvim stvarima? Pa ispred svega to je ono što najviše volimo i zato i jesmo ovdje. U obilježavanju Teslina dana sudjelovali su učenici 8. razreda iz osnovnih škola diljem Vukovarsko-srijemske županije. Oni su se svojim radovima natjecali na način da su imali PowerPoint prezentaciju o liku i djelu Nikole Tesle te likovnim radovima, a upoznati su se mogli s raketnim modelarstvom, izradom antenskih sustava, no i pogledati izložbu poštanskih marki. Dodajmo još kako je u okviru dvodnevnog događanja upriličeno predavanje na temu Tesla i ICT tehnologija doktora Darka Huljevića iz tvrtke Ericsson Tesla Zagreb. Mladi u Vukovaru spremni na aktivno sudjelovanje u predlaganju s ciljem ostvarivanja kvalitetnijeg života uspjeli su stvoriti kontinuitet u stvaranju boljih odnosa među mladima bez obzira na vjersku, jezičnu ili nacionalnu pripadnost. Sve u okviru programa Klupa prijateljstva. Europski dom Vukovar u suradnji sa Splitskom udrugom i provodi ga uz financijsku pomoć UNHCR-a već 3. godinu. Ono što je učinjeno u prethodnom razdoblju danas je prezentirano javnosti. Učenici i nastavnici 4 vukovarske osnovne škole u kojima se uče i jezici nacionalnih manjina proveli su niz pojedinačnih i zajedničkih radionica. Uz to imali su i prigodu posjetiti školu u Dvoru, ali i Ured predsjednika Republike Hrvatske. Kad djeca rade koji god cilj postave, on je doista realno ostvariv. Ove aktivnosti su rađene bez politike, bez nametanja odraslih i svakako da su ostvarivi.
Kroz ovaj projekt cilj je dati doprinos u jačanju socijalne kohezije kroz suradnju različitih skupina djece i mladih. Taj naš projekt se nekako razvio u tom smislu spontano. Osjećala se potreba i nekako mi smo osjećali da to što radimo i u onom psihosocijalnom smislu, na odnosima i komunikaciji među ljudima, a i zapravo povezivanje ljudi ka stvaranju nekih konkretnih rezultata. Razgovor s djecom o temeljnim ljudskim vrijednostima te o različitosti koja ih čini bogatijim osobama povela je književnica Vesna Krmpotić. Obraz je karakter. Smo to zaboravili. To nije samo dio tijela, nego obraz je znak da ste vi upotpunjen čovjek. Kroz ovaj projekt Vukovarska mladost, koja je spremna aktivno sudjelovati u davanju prijedloga za kvalitetniji život, uspjela je stvoriti kontinuitet u stvaranju boljih odnosa među mladima bez obzira na vjersku, jezičnu ili nacionalnu pripadnost. Pokažimo da nisu sami. Humanitarna akcija udruženja manekena Lorena iz Vinkovaca proveli su je povodom jučerašnjeg Dana Svetog Nikole. Manekenke iz udruženja manekena Lorena posjetile su djecu dječjeg doma Sveta Ana, kojoj su uručile prigodne darove. Već smo mi znači bili ovdje jedno, imali smo reviju i meni osobno se jako svidjelo. Znači oni su to tako, bili su baš sretni ono, kad su nas vidjeli. Čak mi jedna djevojčica je došla do mene i rekla kao hvala ti. Ja rekao pa zašto? Kaže ona, zato što ste došli kod nas, baš se vidi da su djeca sretnija. Uz kolače koje su same ispekle manekenke Lorene donijele su veselje štićenicima doma i igračkama. Još smo mi susjedi u ulici pitali da li ima ko šta da pokloni, ali sve smo znači od sebe ono manju robicu, braća, sestre, igračkice i tako to. I ovako malo kolači da se počaste, da možda dožive duh u stvari. Danas je Sveti Nikola, pa ono da i oni malo dožive. Tako. Zahvaljujemo se puno manekenkama iz Lorene koje su nam donijele fine poklone za nas da bi nas usrećili i sve. Hvala vam puno. Vinkovačke manekenke su prije doma Sveta Ana posjetile i Centar za rehabilitaciju Mala Terezija, gdje su također razveselile mališane slatkim darovima i igračkama. I dnevnik je gotov. Ostanite naravno i dalje uz Vinkovačku televiziju. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ugodna vam večer.